Muče li vas grčevi u nogama? Osjećate žine i napetosti ili umorne noge? Imate li samo proširene kapilare ili već vidljive varikozne vene? Obratite se na pravo mjesto gdje ćete dobiti temeljit i stručan uvid o stanju vaših vena color dopplerom, kao i savjete i mogućnosti liječenja od sklerozacije pjenom do minimalno invazivnih metoda poput laserskog tretmana i mini flebektomije. Obratite se s povjerenjem našem stručnom i licenciranom timu sa dugogodišnjim uspješnim iskustvom u dijagnostici i liječenju vena.